Hvala ti Isuse. Ovo je drugo predavanje seminara naziva Business za Kingdom Business. U zagradama poticaj, opomene i upozorenja za kršćane. To sam već ranije spominjao, ali naziv Kingdom Business sam uzeo od T.L. Osborna, od kojeg sam učio evangelizaciju. On je inače najveći evangelista svih vremena. I on bi znao reći kad bi odlazio u neku državu, I am in the kingdom business. A to znači propovijeda evanđelje da se ljudi spase, izbave, da ih privede Kristu u kraljevstvo. Kingdom business. Rad za kraljevstvo Božje. Danas odgovaramo na vrlo važno pitanje, a to je vrlo važno pitanje, jer mnogi su ovdje svezani, vrlo važno pitanje, stoga nemojte misliti da znate, morate znati odgovor na ovo pitanje, a to je da li je u očevom planu za nas, u novozavjetnoj objavi, pod novim savezom predviđeno da mi kao djeca Božja, ne kao obični ljudi ili nazove religiozni vjernici, na njih ne misli nikad. Oni se ne kvalificiraju. Da li je u očevom planu za nas u novom savezu po evanđelju slavnog Boga predviđeno da budemo bogati ili siromašne? To je vrlo, vrlo, vrlo važno pitanje. Ja se sjećam Kenneth Hagin kad je svjedočio, a znate, on je veliki sluga modernog vremena, jedan od najvećih 20. stoljeća, a on je otac jednog cijelog pokreta, riječ vjere, the word of faith, otac vjere. Vrlo veliki sluga kojem je Isus govorio oko na oko, takvih nema mnogo, osobno ga pozvao i vodio od majčine utrobe. On je rekao ovako: ja sam bio bolestan, a bio smrtno bolestan, trostruka smrtonosna bolest. Sad sam zdrav, zdrav je bolje. Ja sam bio siromašan, to znači nismo imali za papar, a sad sam bogat, bogat je bolje. Ja bih iz toga zaključio da je on našao odgovor na to vrlo važno pitanje. Dakle, za početak, da me možete pratiti za dalje, mi moramo naći odgovor na ovo pitanje. Da bi bili u volji Božjoj za nas u Kristu Isusu. Da li je volja Božja, očeva, za nas u Kristu Isusu, u Novom Savezu, po evanđelju slavnog Boga, kao sluge, kao djeca Božja, da budemo bogati ili siromašni? Ja bi vam najprije htio pročitati nešto iz Svedenborgovog Neba i pakla, da bi razumjeli kako sam ja odrastao. Jer kažu i psiholozi da je vrlo važno kako odrastaš. Utjecaj iz djetinjstva proteže se kroz cijeli život. Ovo je moje djetinjstvo. Pa evo, čitamo iz Neba i pakla. Ja sam uzeo vrijeme i uložio napor. Ovo je da vidite kako sam odrastao. A ja ću vam reći što se promijenilo ili nije. Bogati i siromašni ljudi na nebu. Nebo i pakao, 357. poglavlje. Čitat ćemo odlomke iz 357., 358., 359. i 360. poglavlja Svedenborgovog Neba i pakla. Kaže ovako Emanuel Svedenborg, ovdje u svezi toga da li su na nebu i bogati i siromašni, ovdje su različita mišljenja o prihvaćanju u nebo. Neki ljudi misle, a ja znam da neki ljudi misle jedno, a neki misle drugo. Stoga je vrlo važno pitanje tko je u pravu, da ti ne bi bio u krivu. Pazi, ovdje su različita mišljenja o prihvaćanju u nebo. Neki ljudi misle da su siromašni prihvaćeni, ali ne i bogati.
Neki misle da su i bogati i siromašni prihvaćeni, a neki misle da bogati ljudi ne mogu biti prihvaćeni ako se ne odreknu svoje imovine i postanu poput siromašnih. I svi oni spomenuti podržavaju svoja mišljenja iz riječi, misli se na ovu riječ Božju, Sveto pismo. Međutim, kaže, što se tiče neba, ljudi koji prave razliku između bogatih i siromašnih ne razumiju riječ. E sad, ovo je tvrda besjeda, vrlo važna izjava. U svojoj nutrini riječ, dakle u svom srcu, on koristi riječ srce. Dakle, imamo slovo i onda imamo ono unutar slova. Imamo čovjeka i ono što je unutar čovjeka. Tako je riječ. Imamo vanjštinu, imamo nutrinu. Vanjština je slovo, nutrina je duh. Riječi koje vam govorim su duh i život, Ivan 6.63. U svojoj nutrini riječ je duhovna. Iako je prirodna u slovu. Dakle, ako ljudi uzimaju riječ samo u doslovnom značenju, a ne i u duhovnom značenju, oni na razne načine zastrane. Zato toliko vjeroispovijesti, svi misle da su u pravu, međusobno se ne slažu, a istina jedna. Mislim, morate nakon kraćeg razmišljanja pas na pamet da tu nešto ne štima. Pazi, oni na razne načine zastranjuju, posebno što se tiče bogatih i siromašnih. Mislim, nas kao vjernike, kao one koji vjeruju u ono što nam je objavljeno, jer to su vjernici. Nas koji vjerujemo u ono što je objavljeno, mora prije svega zanima što je objavljeno. I onda dokazujemo svoju vjeru da živimo po tome što je objavljeno, inače ne vjerujemo, samo mislimo da vjerujemo. Stoga mi moramo imati odgovor na ovo vrlo važno pitanje. Koja je volja Božja za nas u Kristu Isusu, da kao njegova djeca, a pri tome se misli na sluge, jer mi smo jučer govorili o slugama. Nema drugog kršćanina nego sluga. Svi drugi glume. Bolji su ili loši glumci. Ali kršćanin je sluga Isusa Krista. Nema drugog kršćanina. Stoga je vrlo važno pitanje, koja je volja Božja za nas u Kristu Isusu, da kao sluge budemo bogati ili siromašni. Ti moraš imati odgovor na to pitanje, ako ništa drugo, da bi me mogao pratiti do kraja seminara. Ne mislim na ovo današnje predavanje. Dakle, ljudi čitaju riječ, imaju svakakve blistave ideje, jedni misle jedno, drugi misle drugo, jedni misle ovo, ali imaju uvjet za to, a to je zato što čitaju slovo, ali ga čitaju bez duha i takvi zastranjuju. Pazi, oni vjeruju da je bogatašima jednako teško ući u nebo kao i devi kroz iglene uši. I sad je to čuvena zgoda iz Marka 10. poglavlje, naravno, hvala ti Isuse, gdje imamo bogatog mladića koji Isusa pitao što mu je čini da uđe u kraljevstvo, i znate već kako mu Isus rekao da treba vršiti zapovjede, što on čini od djetinjstva, onda mu još rekao prodaj sve što imaš i slijedi me, na što on tužna srca otišao, i onda Isus rekao svojim učenicima, volimo te Isuse, u Marku 10.25, da je teže ući bogatašu u kraljevstvu nego proći devi kroz iglene uši. Više manje svi znaju taj stih. Ali to što znaju za taj stih ne znači da su ga pravo shvatili. Ali ako su ga krivo shvatili, onda krivo žive. A krivi način života ne vodi do cilja. A meni, a mogli bi tebi, ljudi izgledaju besciljno. To znači da ne znaju koji cilj imaju za zemaljski život. Nije li tako? Volimo te Isuse. Oni vjeruju da je bogatašima jednako teško ući u nebo kao i devi kroz iglene uši, i da je siromašnima lako zbog njihovog siromaštva, budući da se kaže, i to u Luki 6 stihovi 20 i 21, blago siromašnima jer njihovo je kraljevstvo nebesko. Međutim, ljudi koji znaju nešto o duhovnom značenju riječi razmišljaju drugačije. Znaju da je nebo za sve koji žive životom vjere i ljubavi. Bili oni bogati ili siromašni. Znate, kad kaže bogati i siromašni ljudi na nebu,
Isto važi za bogate i siromašne u paklu. Znate? Znaju da je nebo za sve koji žive životom vjere i ljubavi, bili oni bogati ili siromašni. Objasnit ćemo ispod, a to znači za vas sutra, jer ja sam tekst odlučio podijeliti na dva dijela, da ne bude previše kroz uvodnu riječ. Objasnit ćemo ispod, to znači sutra, na koga se u riječi misli pod bogatima, a na koga pod siromašnima, duhovno naravno. Iz mnogih razgovora, kaže Swedenborg, i dugotrajnog suživota s anđelima, to znači 27 godina njegovog života na zemlji, kad su mu oči bile otvorene, a on jedinstven slučaj u povijesti, bar koliko je poznato, mogao je živjeti istovremeno s ljudima na zemlji i sa anđelima i duhovima u kraljevstvu, time svjesno, ne u viziji. Pa onda kaže, iz mnogih razgovora i dugotrajnog suživota s anđelima, dano mi je nedvojbeno znanje da bogati ljudi jednako lako ulaze u nebo kao i siromaši ljudi, i da nikome nebo nije zaključano zato što ima ogromno imanje ili veliku imovinu, kao što neki krivo misle. Ili je pak prihvaćen u nebo zbog siromaštva, kao što neki misle. Tamo su dakle na nebu, a ja dodajem i u paklu, i bogati i siromašni ljudi, a mnogi bogati su u većoj raskoši i sreći od siromašnih. Sljedeće poglavlje, to bi bilo 358. Iz ovog predgovora ili ove uvodne riječi, jer ovo je prvi odlomak u tom poglavlju, u tom dijelu knjige, iz ovog predgovora možemo primijetiti da je u redu steći bogatstvo i akumulirat bilo koju količinu imovine, sve dok se to ne čini prevarom ili zlim sredstvima. To znači pošteno, bez da se drugi čovjek ošteti, da se prekrši zakon ljubavi. U redu je jest i pit s elegancijom, ili ja bih rekao najbolje, što smo jučer i dokazali po Izaji 1.19, ako budeš voljan i poslušan, ješćeš najbolje na zemlji. U redu je, čak preporučljivo za sluge, ako jedu najbolje na zemlji. Ne misli se najviše, ili ti ga da imaju najviše na tanjuru, najboljega sve odjednom. Misli se najbolje. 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 Pazi, ovo dijelim s vama da bi znali kako sam odrastao. Ja sam odrastao na ovome. Ovo mi je bila prva hrana. O, volimo te Isuse. U redu je jest i pit najbolje, sve dok mi ne ulažemo naše živote u takve stvari. Dok nam to nije život, dok nas to ne upravlja. U redu je imat kuću koja odgovara, važi za stan, koja odgovara čovjekovu položaju u društvu, i razgovarat s drugima poput nas i savjetovat se o svjetovnim poslovima. Nema potrebe za time da se ide uokolo sa smrknutim i smrknutim licem i suznim očima i pognutom glavom da bi se izgledalo pobožno, ko što neki čine. Možemo biti sretni i veseli. To smo isto jučer naučili, danas ćemo ponoviti, to je Job 36.11. Kaže, ako budu služili, provest će dane u radosti, a godine u uživanju. Volimo te Isuse, hvala tebi Isuse. Možemo biti sretni i veseli, a pri tome misli na zemlji. Je li vi ovdje znate nekog sretnog i veselog? Volimo te Isuse, hvala tebi Isuse. Nema potrebe davat siromašnima, osim ako nas duh ne pokreće. Hoće reći reda radi, samo zato što izgledaju da su siromašni. Ukratko, možemo živjeti na izgled potpuno
potpuno baš kao i svjetovni ljudi. To znači na izgled. Na izgled. To nije prepreka tome da budemo primljeni u nebo sve dok mi Boga imamo na pameti i na odgovarajući način. Dakle, dok ga imamo na umu, i to ne bilo kako, kao bio jednom davno jedan Bog koji nema veze sa mnom. Ne. Bog i Otac kojem pripadam i kojemu služim. Ko što smo rekli jučer, koji je platio za mene cijenu u Kristu i kojemu pripadam i sve moje i kojemu služim i kojega imam neprestano pred očima. E, taj Bog na taj način, e onda On očisti i oplemeni sve u svijetu, jer čistima je, Titu 1.15, sve čisto. Jer čistima je sve čisto. Volimo te Isuse. Pazi, ako imamo Boga na pameti na odgovarajući način, te živimo časno i djelujemo pošteno prema našem bližnjemu, to znači prva i druga zapovjed na djelu. Naša prava kvaliteta je zapravo ne ono što se vidi, je zapravo ona naših osjećaja i misli. To znači što osjećamo i kako mislimo. Kakva je naša ljubav i naša vjera u tome što činimo u svijetu i kako izgledamo pri tome drugima. Pazi, i naša prava kvaliteta je zapravo ona naših osjećaja i misli ili naše ljubavi i vjere. Sve što radimo na van izvlači svoj život iz ovih, iz unutarnje kvalitete. Budući da je djelovanje isto djelovanje, naše djelovanje djela u svijetu isto što i namjera, a govor isto što i razmišljanje. Mi djelujemo iz naše namjere i govorimo iz naše misli. Čak i kad lažemo, i to je iz naše misli, jer smo loši pa želimo druge prevariti. Stoga je i laž ono što mislimo, i što mislimo to i govorimo, a ako smo zli i prijetvorni onda govorimo laž. Da li ovo razumijete? U svakom slučaju mi djelujemo iz namjere, a govorimo iz misli. Stoga je prava kvaliteta onog što činimo i što govorimo u našim mislima i osjećajima, time u našoj ljubavi i vjeri, i po tome ćemo biti suđeni. Volimo te Isuse. Dakle, kad piše u riječi da nam se sudi u skladu s našim djelima i da smo nagrađeni prema našim postupcima, to znači da smo osuđeni i nagrađeni prema razmišljanju i osjećaju, osjećajima koji rađaju naša djela ili koji su unutar naših djela. Stoga možemo imati dvoje ljudi u crkvi u istoj klupi, jedan ide u nebo, drugi u pakao. Ne zato što su u crkvi, nego kakvo im je srce pred Kristom. Možemo imati dva bračna druga u krevetu, jedan vjernik, jedan nevjernik, jedan ide u volimo te Isuse u nebo, drugi u pakao. Nema veze što imaju zajedničku djecu i što dijele režije. Da li ovo razumijete? Stoga nutrina, a ne vanština. Pazi, to je zato što govori o tome da nit bogatstvo, nit siromaštvo, to je vanština. Nit bogatstvo, nit siromaštvo. To je zato što naša djela nemaju značaja odvojeno od ovih sadržaja, onog što je unutra. Njihovu kvalitetu oni u potpunosti određuju. Sadržaj, ljubav i vjera. Iz ovog možemo vidjeti da naša izvanjska priroda ne postiže ništa. To je naša unutarnja priroda koja dovodi do vanjskog. Sljedeći odlomak ili poglavlje. Jedna osoba može živjeti kao druga u vanjskom obliku, ali sve dok postoji unutarnje priznanje božanstva i namjera da služimo našem bližnjemu, možemo se obogatiti. Pa smo jučer uzeli za primjer Andrew Womacka i njegovu službu, da bi postavili pitanje ljudima koji slušaju i da sagledaju sebe na tom svjetlo i usporede njegovu i njihovu službu. Oni možda prime 1000 eura mjesečno,
a on prima 108 milijuna dolara mjesečno. Što je bolje? Tko više dobra čini za Krista? A opet imamo neko ko ima 150 milijuna mjesečno, ali ne čini ništa za Krista. Da li ovo razumijem? Stoga ne to što ima, nego to što s tim čini određuje kvalitetu čovjeka. Volimo te Isusa. Ali mi moramo razumjeti što je bolje za ono koji pravo čini, da ima više ili manje, da ima obilje ili oskudicu. Koja je volja Božja za nas u Kristu Isusu? Za sluge. A sluge služe njemu. On djeluje kroz njih jer u njima živi i u njima hoda. Drugim Korinčanima 6.16. Stoga oni služe Kristu za kraljevstvo. Što je bolje? Ti to moraš znati da bi sagledao sebe. Da vidiš da li si u redu ili u ne redu. Ne redu znači nered. Ne redu ili u redu. Mi moramo imati odgovor na to pitanje. To je vrlo važno pitanje i odgovor mora svatko od vas naći u srcu. Pazi, sve dok postoji unutarnje priznanje božanstva i namjera da služimo našem bližnjemu, a to su vjera u Krista i ljubav prema bližnjemu, što je temelj kršćanstva, 1 Ivanova 3.23, možemo se obogatiti. Skupo objedova, to znači kvalitetno, najbolje, ne smeće, pa da ti optereti tijelo, nego da tijelo primi najbolje, da može duši služiti, da ide najdalje i da traje najduže. Zato. I možemo se obogatiti, skupo i kvalitetno objedovati, živjeti i oblačiti se elegantno, a to znači ne biti podrpani, kako i doliko je našem položaju u društvu i službi, i uživati zadovoljstva i zabave. To znači ne da se zabavljamo ko svijet, ali imamo pravo se razonoditi na svoj način i na svoj razini, bez da iskačemo van božanskog reda. I obavljati naše svjetovne obaveze zbog našeg položaja i našeg posla i sve što je potrebno za dušu i tijelo. Imamo pravo na to. Inače nam Otac ne bi dao tu potrebu, da mi nemamo pravo namiriti tu potrebu. A budući da imamo pravo namiriti, pitanje kako On želi da namirimo. Jako loše, srednja žalost ili izvrsno? Ja vam moram reći izvrsno. Ja vam moram reći izvrsno. Pazi, tako da možemo vidjeti da nije tako teško slijediti put koji vodi do neba kao što mnogi ljudi vjeruju. Jedina poteškoća je namać snagu, pri tome, ja dodajem, da se odupremo ljubavi prema sebi i ljubavi prema svijetu, te spriječi te ljubavi da preuzmu kontrolu. Kad? Pa kad imamo ili kad nemamo. Jer ljudi koji nemaju su često zavidne. A to je zla ljubavi, to je kršenje 10. zapovjedi. Znate, a ta kriva ljubav je pakao u čovjeku. I bio on siromašan, ode on u pakao, ako mu je takva ljubav. Da li ovo razumijete? Ili recimo bogati, može biti pohlepan. Ali onda ne može reći da je išao u pakao zato što ima, nego zato što je pohlepan. Stoga moramo razumjeti što nas pokreće. I problem nije u tome što imamo ili nemamo, nego kakvo nam je srce pri tome. Koja ljubav nas kontrolira? Pazi. I moramo dakle, i imamo jednu poteškoću, a to je namać snagu da se odupremo ljubavi prema sebi i ljubavi prema svijetu, te spriječiti te ljubavi da preuzmu kontrolu, budući da su one izvor svih naših zala. Kaže u 1. Timoteju 6.10, nakon što govori o tome da su neki postali pohlepni, otpali od vjere i namakli na svoj život mnoge nevolje, kaže da je ljubav prema novcu korijen svih zala, ne novac. Ljubav prema novcu. Da li ovo razumijete? Pazi. I zadnji odlomak za danas, ili odlomak iz poglavlja, ovdje 360, nastavit ćemo ovog Svedenborga sutra, ali dopustite mi da kažem nešto o tome iz iskustva, dakle što sam vidio i čuo na nebu. Mnogi ljudi koji su svoju energiju posvetili poslovanju i trgovini u svijetu, jer oni su ciljana grupa. Nisu ciljana grupa sluge, zato što većina samo žive u svijetu.
Stoga moramo napraviti prijelaz od onih koji samo žive u svijetu i misle da su kršćane prema službi, a to je da im život u svijetu počinje biti služba. To nam je plan. Mnogi ljudi koji su svoju energiju posvetili poslovanju i trgovini u svijetu, mnogi koji su se obogatili na nebu su, ipak nema ih toliko koji su se obogatili na javnim dužnostima i proslavile. Zašto ih nema puno na nebu koji su se obogatili na javnim dužnostima i proslavili? To je zbog toga jer su ovi potonji bili vođeni od strane ljubavi prema sebi i svijeta zbog dobiti i pozicije koje su im bile dane zbog njihovog služenja, posluživanja pravde i morala te profita i pozicije. Znači bilo im je dano da služe, a oni su to iskoristili za svoju korist i svoj ugled. Pazi, to ih je zauzvrat dovelo do toga da oni skreću svoje misli i naklonosti od neba i usmjerava ih prema sebi. Jer u mjeri u kojoj ljubimo sebe i svijet i fokusiramo se isključivo na sebe i svijet, otuđujemo se od božanskoga i odmičemo se od neba. Ovdje stišćemo pauzu, a sutra ćemo nastaviti. Ali ovo sam vam pročitao kao uvodnu riječ da pripremim ono što slijedi, a to je riječ Božja, i da bi razumjeli kako sam ja odrastao. A sad vas blagoslivljam, a vi se ponizite, jer samo riječ Božja primljena u svoj krotkosti po Jakovljevo 1.21 ima moć pročistiti vaše duše od preostale zloće i nečistoće. I ne budite samo lijeni slušatelji koji obmanjuju sami sebe tako što sagledaju sebe na svjetlu riječi, a onda izađu odavde i ništa ne promijene i zaborave kakva su vrsta lošeg čovjeka. I to po Jakovljevo 1.22. Već kao marljivi vršitelji zastanite da bi promotrili sebe u savršenom Božjem zakonu kojeg objavljuje riječ Božja po psalmu 19.7, da bi se prosudili i da bi se osudili onome što je krivo, da vas gospodar ne mora sudit po prvim Korinčanima 11:30-32. I onda budite vršitelji riječi, jer samo vršitelji su blagoslovljeni u svemu što čine. Ja vas blagoslivljam, a vi budite potaknuti i budite opomenuti i budite upozoreni. Amen. E sad idemo u riječ Božju, a ja vam moram skrenuti pažnju na sljedeće. Kad ja budem sad govorio o obilju koje je predviđeno za svakog istinskog Kristovog slugu, da evanđelje s tim obiljem, ne misleći na potrebe koje su mu namirene s neba, da 100% može biti fokusiran na rad za kraljevstvo kako je volja Božja po Mateju 6.33, da može s tim bogatstvom ne zabrinu za sebe svoje i za vremene stvari, da može nositi evanđelje do kraja svijeta, što je volja Božja za sve nas u Kristu Isusu. I to po dijelima volimo te Isuse 1.8, i to po Mateju 28.18-20, i Marku 16:15-20, i Luki 24:47-49, i Ivanu 20:21-23. Amen. Pa najprije stihovi koje sam juče pročitao tim redom, a to je najprije Job 36:11-12. Ono što sam ja sebi zapisao za bilješke sljedeće. Nemate vi pravo, to je inače tumačenje Svetog pisma je zakonito, nemate vi pravo uzet mudre izreke 4:20-22 i primijeniti ih doslovno na vaše iscjeljenje. Sine moj, pazi na moje riječi, prigni uho svoje mojim besjedama, nikad ih ne ispuštaj iz očiju, pohrani se srca svoga, jer su život onima koji ih nađu i ozdravljenje za svo njihovo tijelo. I mi to primjenjujemo doslovno. Nemaš pravo to primijeniti doslovno, a onda mudre izreke 15.6 ne primijeniti doslovno, gdje čitamo u pravednikovoj kući je mnogo blaga. Da li ovo razumijete?
Nemaš pravo. Ili gdje čitamo u mudrim izrekama 10.22, blagoslov Gospodnji uistinu obogaćuje. To je blagoslov. Ti nemaš pravo primijeniti pravilo doslovnoga na mudre izreke 4 stihovi 20 do 22, a onda na ove o bogatstvu primijeniti drugo pravilo. Isto je pravilo. Da li me razumijete? I ova vas riječ mora upravljati. I ako vas ova riječ ne upravlja i vi ne čujete, to je prema psalmu 58, 3 do 5, zato što vam je pala priroda Sotona, pala priroda Sotona, zlo, opakost, neistina, začepala uši i ne želite čuti da se spoznate, pokajete, obratite, predate i živite za kraljevstvo. I to je djelovanje đavla. Ako me vi ne čujete u riječi Božoj, to je djelovanje zlog. Da li ovo razumijete? Stoga Job 36, čitat ćemo 11. stih, nećemo u negativnome, danas kaže ovako: ako budu poslušni, ako se podlože i služemo, dakle to bi svi trebali biti, e onda će provesti svoje dane u prosperitetu, u blagostanju, u bogatstvu, sve će im cvjetat, napredovat, bit će sretni i uspjeće u svemu što poduzmu. To je riječ na to mjesto. I to je njegova volja za svakog slugu. E onda će provesti svoje dane u prosperitetu, a njihove godine u radosti i slasti. Jesi me čuo? Ne moraš ništa drugo misliti nego to što piše. I onda sagledaš svoj život. I ako nije tako, onda nisi sluga. Pazi, onda idemo na Izaju 1.19, malo prije spomenuti, kaže: ako budeš voljan i poslušan, uživat ćeš najbolje na zemlji. Ti nemaš prava koristiti psalam 23 i dobrog pastira i stih broj 1, u ničemu ne oskudijevam. Nemaš prava, bogato mi je trpeza postavljena, čaša mi se preljeva, iz 5. stiha. Nemaš prava koristiti doslovno, a zanemariti ovaj stih. Moraš koristiti isto pravilo. I ovdje piše, i Kenneth Hagin je to čuo od Isusa, lice mu lice, kad ga ispravio: Bio si poslušan, ali nisi bio voljan. Učinio si što tražim, ali nisi htio. Slušaj, to je bilo zato što je bio minus. Ako budeš voljan i poslušan, jest ćeš najbolje na zemlji. To je njegova volja za sve sluge. Pazi, ovaj stupanj blagoslova o kojem ovdje učimo je samo za sluge Gospodnje. Ne za religiozne ljude, za lažne sluge, za zaposlenike. Oni su prokleti. Najviši stupanj blagoslova kojeg ovdje naučavamo, a to je potpuna zaštita, zdravlje i snaga, ili nerazboljevanje i neumaranje, i obilje da ne moraju na ništa misliti, jer sve im je osigurano s neba, da mogu samo služiti i da mogu sve što hoće za kraljevstvo, kako ih vodi do kraja zemlje, samo za sluge. A ja se moram ispričati, ja učim za sluge. Za ove druge, ove otpadnike i proklete možete u drugim crkvama učiti. Znate? Jel ovo razumijete? Dobro, onda imamo ponovljeni zakon, čuveni 28, koji u prvih 14 stihova govori da ako budemo voljni i poslušni vršeći zapovjedi, onda vidiš da će nam sve uspijevati, pune će biti smočnice i prirast stoke i rodit će nam sve. To isto kao danas ulažeš i imaš u tom ulaganju imaš prosperitet, drugačija valuta. I onda kaže, osvrćući se na to, u 47. stihu: jer nisi htio služit gospodaru Bogu svome u svem obilju radosnog i veselog srca. Znači, njegova je volja da mu služimo u svem obilju, Job 36.11, veselog i radosnog srca. Jeste čuli ovo? To smo jučer spomenuli, ali to nije sve. Pazi, nemaš ti prava koristiti jedno pravilo kad govori o bolesti,
a stalno koristimo, Izaju 53 stihovi 4 i 5, a onda nekog drugog Izaju 1.19, ne radi se o tome. To je isti Izaja. Slušaj, u psalmu 35, 27 stih, dakle nemaš prava koristiti psalam 23 i psalam 91 i reći pripada mi zaštita jer piše da će te zaštititi, a onda ovdje reći ne pripada mi, a piše, što piše? Kaže neka oni koji su pravedne i koje raduje bit u pravici predamnom, neka kliču od radosti, neka budu veseli i neka neprestano govore velik je gospodar koji uživa u prosperitetu njegovog sluge. Velik je gospodar koji uživa da njegov sluga bude bogat, da mu sve uspije, da bude u blagostanju, da mu sve napreduje. U tome uživa. Ovdje također imamo problema, shvatit ćete ga, evo, ako obratite pažnju, između prijevoda. Ako uzmete drugi prijevod, jer ja čitam iz King Jamesa i proširene, to jest protestantska struja, u katoličkim prijevodima nećete naći prosperitet. Naćete sreću. Znate, sretno ti bilo. Ali to je samo dio plana. Mislim, niko nije sretan kad je u minusu, to vam je jasno. Niko nije sretan kad mu ne ide. Amen. Dobro, jel me pratite? Ja vam čitam iz riječi Božje. Onda čitam u ponovljenom zakonu 8.18, a ponovljeni zakon 8 je jedan od najdražih za mene dijelova pisma, a on govori u početku o tome da su uspjeli i da im se sve umnožilo i da su se obogatili. Tu nema greške. I onda kaže, nemoj se uzoholiti, nego se sjeti gospodara Boga svoga, ta on ti je dao snagu ili mudrost, ili ti je dao priliku, ili je uredio okolnosti da stekneš to bogatstvo. Ovdje nema nikakve dvojbe. On, jer govori o bogatstvu, on ti je dao, on te vodi. O tome ćemo govoriti četvrtog dana. Što to znači? Kako primiti pravu ideju pa se obogatiti kad izgleda da će se svi jednostavno raspasti. Pazi. Nemoj ga zaboravi kad se obogatiš, kad ti sve krene, kad se sve umnoži, kad budeš onako full u obilju, jer o tome govori, to je obećana zemlja, to je što nam je pripremio, to je obećana zemlja, tu je opisuje, nemoj zaboravi, misli da si svojom snagom, svojom pameću, a tako većina žive, ta on ti je dao snagu da stekneš bogatstvo. I da tako ispuni, kao što je danas, svoj savez za koji se zakleo tvojim ocima. Znači, on se zakleo da će te, on se zakleo da će te obogatit i da će ti u svakom pogledu, volimo te Isuse, sve cvitat. Jer jedan od prijevoda riječi prosperity je sve ti cvitalo ili sve ti cvitalo. Volimo te Isuse, ponovljeni zakon 29.9. Držite i vršite riječi ovog saveza da prosperirate u svemu što poduzmete. To znači da ti uspije, da se obogatiš, da si u blagostanju, da sve napreduje. Ovo morate zapamtiti. Moraš sve napredovati. To smo juče naučili iz službe Andrew Womacka. Mora non stop napredovati. Inače si van blagoslova. Jel' ovo vi razumijete? O, volimo te Isuse. Isus je kralj. Isus je kralj. Slušaj. Govoreći o kralju Davidu, koji je služio gospodaru, i kaže ovako, prosperirat ćeš, budeš li brižno vršio uredbe i zakone koje ti je gospodar preko Mojsija, koje je gospodar preko Mojsija dao Izraelu. Budi junak i hrabar, ne boj se i ne plaši se. Prosperirat ćeš, sve će ti cvitat, napredovat ćeš u svakom pogledu, uspijevat u svemu što poduzmeš. Bićeš bogat i sretan. Što to praktično znači?
Kralj David je bio čovjek po Božjem srcu, čitam u 1 Samuelu 13.14, i bio je nevjerojatno bogat. Nekoliko Salomon, on je bio najbogatiji čovjek ikad na zemlji, ali David je bio odmah iza njega. I kaže da je težio je oko 200 bilijuna dolara. Ja ti mogu reći da je prosperira prilično. Ha. Jeste znali za to? Ok. A kažu da mu je bio po srcu. A još ovdje u prvi ljetopisi 22.13 kaže prosperirat ćeš kad budeš li brižno vršio uredbe i zakone koje je gospodar preko Mojsija dao Izraelu. Volimo te Isuse, onda idemo na druge ljetopise 26 za kraljenje Uzije kojemu bijaše 16 godina, koji je zakraljevao, drugi ljetopisi 26, prvih 5 stihova, koji je zakraljevao namjesto njegovog oca Amasije i činio je što je pravo u očima gospodnjim, sasvim kao i njegov otac Anasija. Tražio je Boga za života Zaharije koji ga je učio Božjem strahu. I dokle god je tražio gospodara, to znači njegovo gleda u njega, čini ono što on želi, davao mu je Bog da prosperira. Što je s ovima koji ne prosperiraju, pa ne traže Boga i ne boje se njega, nego imaju neki svoj plan i program? Volimo te Isuse. Možete slobodno amenovati, Isus je kralj. Pa onda idemo na spomenute mudre izreke. Izdvojeno imamo dva stiha. Dakle, mudre izreke 10.22. Naš prijevod kaže gospodnji blagoslov obogaćuje. Proširena kaže činite uistinu bogatim. Truly rich. I ne prati ga nikakva muka. Ko što neki misle. Gospodnji blagoslov obogaćuje i ne prati ga nikakva muka. I onda mudri Ezekiel 15.6. U pravednikovoj kući je mnogo blaga, a opak i zarađuje propa svoju. I onda imamo vrlo važan stih iz 3. Ivanove, drugi stih, gdje on ljubljenom Gaju piše, i tu imamo trojstvo, ali ide s druge strane, jako je zanimljivo. Imamo trojstvo u prirodnome. Imamo materijalno, imamo trojstvo s kojim djelujemo, naše materijalno, imamo prirodno, imamo duševno, jer duh je božanski. I on kaže ovako, želim ti ljubljeni i molim za te da prosperiraš u svakom pogledu i da ti je, to je Božja volja za nas u Kristu, u Novom Savezu, za sve vjernike. Želim ti i molim za te da prosperiraš u svakom pogledu, da ti je tijelo zdravo, a sve to u onoj mjeri koliko ti je duša dobro ili u Božjem redu. E to je Matej 6.33. Dobro, što mi moramo činiti da bi to tako funkcioniralo? Pa pišete u Jošuji 1. poglavlje 8. stih koji je čuveni. A to je neka knjiga zakona bude na ustima tvojim. Razmišljaj o njoj danju i noću. Kako bi vjerno držao sve što je u njoj napisano. E samo tad ćeš biti prosperitetan. I uspjećeš u svim svojim pothvatima. Na kome ili na čemu je odgovornost da uspijemo u svim našim pothvatima, da živimo u blagostanju, da nam sve cvita, da smo sretni i beričetni za kraljevstvo? Pa u našim je rukama. O, volimo te Isuse. O, volimo te Isuse. Dobro, točka. E sad, vrlo važno, vrlo važno. Htio bi još samo spomenuti nekoliko faca iz Starog Zavjeta, onda vrlo važno, jer onda imamo facu iz Novog doba, to je Norvel Hayes. Ja sam morao čekati da se pojavi netko poput Norvel Hayesa, tako da bi sve zle primjedbe od Sotone u vašem umu, koje bi vi zbog vaše slabosti prihvatili i ne bi mogli primjeti poruku, mogao pobiti. Jer kad tako super bogat multimiljoner propovijeda prosperitet, onda to nije zato što mu fali.
I onda je poruka istinita i ne možeš reći da želi izvući lovu, a pogotovo kad ga je Isus osobno pozvao i kad mu se osobno objavljuje, stoga odbrane nema. Zato sam morao čekat Norvel Heisa i to je bilo drugo veliko, ne mogu reći nadahnuće, zato što imam nadahnuće svejedno o čemu kasnije, nego sam morao čekat nekoliko godina gledajući bijedu i jad zavedenih vjernika. Volimo te Isuse koji su za ništa i ne mogu ništa i nemaju ništa i nikad neće imat ništa. To im se vidi na čelu po načinu života i organizaciji života da nema tu promjene do kraja. Oni su prihvatili taj program i ne znaju bolje. Pazi, i ja sam morao čekat Norvel Heisa i Andrew Womacka da vam pokažem da stane pored mene još netko. Objava 5091, duhovna zajednica, zajednički rad, ono što ja činim i govorim bude značajno, jer to su velike sluge i velike službe. O čemu ćemo govoriti, naravno. O čemu smo jučer govorili i o čemu ćemo sutra govoriti. Dakle, Abraham, to je kao velika faca, mi smo djeca Abrahamova po vjeri. On je isto tako, volimo te Isuse, Boži miljenik. Abraham je bio, postanak 13.2, vrlo bogat u stoci, u srebru i u zlatu. Vrlo bogat. Čuli ste za ovog kralja Davida, prvi ljetopis 29-28, umro u lijepoj starosti, nauživavši se života, bogatstva i slave. Na njegovo se mjesto zakraljevao sin Solomon. On je otpao, ali otpao je, o čemu ćemo govoriti u nastavku mini seminara, što se događa kad se vjernik ujarni sa nevjernikom. I razlog za taj seminar je, ljudi se van upute ujarme i cijeli život ih je Sotona svezao i nesposobni su raditi za kraljestvo. Znate, to je djelovanje Sotone. Samo da znate. Kako znamo da je djelovanje Sotone? Pa spriječava djelovanje Krista. Cijeli život se baviš samo s partnerom za kojeg si se veza jer nisi bio poslušan. I onda si jadan i ostaćeš jadan. I onda si nesposoban i ostaćeš nesposoban. Da li ovo razume? Samo da znate koji je motiv iza tog seminara. Pazi, i onda je Solomon skrenuo s puta jer nije poslušao uputu. I onda se je, naravno, upletao i uzimao si je žene poganke. I one su ga skrenule da štuje druge bogove. I jedini razlog što nije umro na licu mjesta je zbog obećanja kojeg je dao gospodar Bog svom miljeniku Davidu, njegovom ocu. No, ne govorimo sad o tome. Dakle, Solomon je bio najbogatiji čovjek na svijetu ikad. I on je primao oko 40 milijardi zlata svake godine kao porez, a njegovo bogatstvo je bilo oko 2,2 trilijuna dolara. A kažu i da Jobu nije išlo loše. Postao je vrlo bogat pred kraj života, a njegovo bogatstvo je bilo izmjereno u golemim stadima koje su se rasprostirale kroz cijelu zemlju i imao je bezbrojne sluge. I Jobovo bogatstvo je bilo ogromno, tako da se smatrao najbogatijim čovjekom u cijeloj Mezopotamiji. A kažem da ni Job nije bio na kraju mrza gospodaru Boga. Evo, samo sam htio nekoliko ovih koje smatramo facama spomenut. To bi bilo isto iz pisma. A sad samo da vam ukažem vezano za Norvel Heisa. Njega ćemo upoznat danas i sutra, ali ukratko. Dakle, radi se o biznismenu koji je zadnje što sam čuo od njega, ne mislim sad uživo, nego slušajući ga, imao 13 biznisa, od kojih je veći dio bio multimilijunska korporacija. I Norvel, na primjedbu da ne bi trebao govoriti ljudima da je milijuner, on se naslovno rekao, upravo ste, ja ne bi trebao govoriti da sam milijunaš, jer ja sam multimilijunaš. Amen. Ali govorit ćemo još o tome. On kaže, jel vi znate zašto ja ne tražim od vas milodare da podignem crkvu? To je gore kad je četvrtu crkvu. Kaže, ja sam jedini u Americi koji ne traži milodare da podigne crkvu. Jel znate zašto? Jer ja od svojih primanja mogu podići crkvu. A pri tome nisam rekao da su milodari loše. Samo hoću reći koliko sam blagoslovljen. Ja ga molim, nemoj me više blagoslivljati.
Ne mogu više ja ovo, ne mogu. Volimo te Isuse. Ne mogu više. I stoga je vrlo važno da se tako netko pojavio, tko propovjeda istu poruku, tko je super bogat, jer mi ćemo govoriti sutra o njegovoj posebnoj službi blagoslivljanja slugu sa novcima da mogu još bolje služiti. Znate, on je ovako rekao u svojoj knjizi, kaže, poslušnost donosi blagoslov, i onda citira Izaiju 1.19. Kaže, to je ako budete voljni, poslušni, ješćete dobra zemlje. Ukoliko niste spremni biti poslušni i podložni gospodaru, Isusu Kristu, možda nikad nećete primiti puno na putu blagostanja ili blagoslova uopće. Ono što većina ljudi nije shvatila je da zajedno sa Božjim obećanjima, većina nisu shvatili, to znači većina vas, i blagoslovima dolazi odgovornost da se ti blagoslovi koriste za pomoć drugim ljudima i promicanje evanđelja. Dakle, ja ovdje govorim o bogatstvu slugu da mogu evanđelje bez brige, fokusirani samo na to, nositi do kraja zemlje. Ne pričam ovdje o đavoljim slugama, religioznim ljudima, prirodnim ljudima, tvrdicama, pohlepnim ljudima, zgubidanima. Ne, pričam, dobro me slušajte. Samo za njih je taj blagoslov. A kad kažem taj, to mislim puni blagoslov. Jer ima ljudi koji su kriminalci, imaju dio blagoslova, ali iznutra su prokleti i nesretni. Ali ovdje mi pričamo o sreći, o slasti života, o duhu Božjem, o ljubavi. Jel ovo vi razumijete? Ja hoću da vi mene čujete, da vi znate na što ste pozvani. Bog neće blagosloviti sebičnost, niti će blagosloviti ljenost. Ali ako pokažete Bogu da ste voljni dijelit, svjedočit i davat, položit svoje stvari kod nogu apostola, dijela 2:44-47, e onda će blagoslovi neba jednostavno past na vas. E sad imamo jedno malo čudo se danas dogodilo, jako zanimljivo. Isus je kralj, tu je. Ja sam uložio za potrebe ovog seminara u jedan seminar Norvel Heza, njega nema za skinut na YouTube, nego se mora platiti, nikakav problem. I onda sam ja tu naravno slušao ovih dana i preslušao i tako, i čuo sam ga u jednom trenutku kako dijeli viziju koju mu je Isus dao da spozna sebe i svoj život u svijetu. I ja, to je vizija vrlo važna, i ja sam danas htio naravno tu viziju izvući na papir, jer to je na audio zapisu. I onda sam ušao u folder Norvel Heza, gdje sam onda na tražilici upisao viziju, tu, taj dio, ne bi li mi to ispalo, i izašlo je cijelo poglavlje gdje on opisuje ne samo to, slušajte me dobro, nego ono što je meni dano na srce u svezi Mateja 6.33, što čini temelj moje službe, što želim ukazati ljudima gdje su potpuno u krivu, što stalno i govorim. Jer tko nije u Mateju 6.30, on je van reda. I ja sam, tražeći tu viziju, došao do tog poglavlja koje daje jednu cjelovitu viziju, nauk vezano za naš život na zemlji na kojeg smo pozvani i gdje su većina koji se nazivaju kršćanima potpuno van reda. Potpuno van reda. I onda sam ja uložio vrijeme i napor i do, evo, skoro 5 minuta prije nego što sam došao sam to preveo, pa ću vam sad to pročitati i protumačiti, a vidjet ćete kako se veže na odlomke iz onih objava od Lorbera, zbog koje sam iz istog razloga koristio na zadnjem seminaru na temu sud nad neradnicima za kraljevstvo, gdje sam također bio nadahnut za to baš kroz Mateja 6:31-32, što je dio istog paketa. Tako da ja ovo smatram Božjom providnošću, zato što ja nisam dobio nadahnuće odavde. Ovo sam danas prvi put vidio. Prepoznat ćete u ovome ono što vam stalno govorim.
Ovo je drugi svjedok i to ne mali. Pazi. Bogu, naslov poglavlja, Bogu je pravo zadovoljstvo da vam da kraljevstvo. I sad je to paket Matej 6:24-34. Dva gospodara, tražite prije svega, ne brinete, samo iz Luke. I onda su tu citati ovi: već radije tražite kraljevstvo Božje i sve će vam se to nadodat. To što inače tražimo prije svega. Vidi, kad on kroz Mateja 6:24-34 i kroz Luku govori vjernicima da traže to, pa da će im se to nadodat, to znači da oni ne traže to, nego to, i onda im se ne nadodaje. A dok traže to, a ne to, ovo zapostavljaju, i to je grijeh. I to ste svi vi koji ne živite Mateja 6:33. Svi vi. I apsolutno, apsolutno ćete ostati beskorisni za kraljevstvo. Promašaj, ako ne uspijete ostvariti tu promjenu. A ne vidi se na horizontu da se to događa. Je li ovo razumijete? Ok. Dakle, ja sam jedini kojeg vi znate koji živi Mateja 6:33. A to je jedino ispravan način života. Nitko drugi ne može služiti. Može samo loše pokušavati na Sizifov način. Ali to je vaša vlastita krivnja. I to je grijeh. Vi ste u stvari griješnici. I Norvel to naziva, ko što sam ja nazvao, idolopoklonicima, zato drugi bogovi, prostitutkama, prema terminima Starog Zavjeta. I zato sam držao predavanje u Zadru o preljubnicima. Da li razumijete? Dobro? Stoga, prema otkrovenju, znate da ovaj jao nije blaži od jučerašnjeg jao. Dakle, već radije tražite kraljevstvo Božje i sve će vam se to nadodat. Kojo to? To što inače tražiš po cijeli dan, pa ti se ne nadodaje, a ti moraš u znoju lica svoga raditi jer si proklet. Jer si neposlušan, izgnan iz raja, gdje ne bi tražio to, nego kraljevstvo, a to bi ti se nadodalo. A ti si toliko propao i toliko si obmanut, da ne možeš ni zamisli kako to radi. Amen. Pazi. Ja računam da je ovo providnost. Dakle, ovo sam prvi put danas vidio. Nema ljudskog bića koje će štovati Isusa ili obožavati, to jest biti mu poslušan i služiti mu, a da mora ikad gladovati. Hoće reći da mora brinuti. A razlog zašto vi ne tražite kraljestvo, brinete, krivu brigu. O tome je paket Matej 6:24-34. O tome je najvažnija praktična knjižica koju imamo, gdje su ti stihovi, a to je knjižica broj 68. Tražite kraljestvo nebesko prije svega, Isusove riječi 1. Nema ljudskog bića koje će štovati Isusa, to znači da ga ne štuješ i ne obožavaš u duhu istine kad brineš, a da mora ikad gladovat, kaže Norvel, ili bit bez odjeće, jer zato brineš. Zar niste ovo čitali? Pa ako travu koja je danas u polju, a sutra se u peć baca, Bog tako odjeva, koliko li će više vas malovjerni? I onda ove koji brinu naziva malovjernima. To je Luka 12:28. Malo vjere će vam donijeti male blagoslove. O kojim gori blagoslova? Moraš u vjeri iskoračiti da će se on pobrinu za te, tako što će staviti kraljevstvo na prvo mjesto. I koliko vjere tu imaš, toliko ćeš primiti blagoslov. Božansku blagoslov. Ne, o tome sutra radi pošteno, teško, jer to je zakon sjetve i žetve. Ali to važi za nevjernike. Jer ovo je zakon, ovo je milost. Nije zdravo stanje biti u zakonu prekovremenih sati. Raditi na brodu i ne vidjeti obitelj cijeli život da bi nešto zaradilo. Ovo razumijete? To je zakon. Ali ovo je milost. Jel ovo vi razumijete? Pazi. Malo vjere će vam donijeti male blagoslove, a odsustvo vjere vam neće donijeti nikakve blagoslove. A velika vjera donijet će vam velike blagoslove. Ali ovdje ne govori o tome da radiš ko što svijet radi. Jer to je onda zakon. O tome sutra. To je zakon ako si vrijedan, imaš plaću. Ako radiš preko vremena, imaš veću plaću. Ali to nije u raju, to je van raja, to je u znoju lica svoga.
To znači da vi trebate vjerovat Bogu za sve. I to sam ja. Ja sam jedini čovjek kojeg znate koji tako živi. Znate, ovi drugi stavljaju vjernike u zakon da moraju dati. Oni ne žive tako. Oni su isto u zakonu. Ja nemam takav zakon. Ja ne bi sebe tako osramotio. Volimo te, Isuse, odvojio od oca. Jer ovdje kaže, ne bojte se malo stado. Pravo je zadovoljstvo vašeg oca da vam da kraljevstvo. Ne moram se ja nigdje u jarmi s ljudima. Volimo te, Isuse, u nikakve organizacije. Da bi oni morali davati da organizacija opstane i da ja imam što za jesti moja obitelj. Ja sam jedini kojega znate. A svi ste drugi u grijehu. Volimo te, Isuse. Pazi. To znači da vi trebate vjerovat Bogu za sve i jednostavno hrabro iskoračit i vjerovat Mu. To sam ja napravio prije 100 godina. Budite kao Mojsije koji je ispružio ruku i Bog je razdvojio Crveno more da Izraelci mogu prijeći. To je samo jedan primjer za vas, tako da kad ispružite vašu ruku prema Bogu i pokažete Mu vjeru, tad će se Božja sila očitovat da namiri tvoju potrebu, što god to bilo. Uočite ne ljudskom rukom, nego Božjom mišicom. Volimo te, Isuse, i hvala tebi, Isuse. I onda kaže pod drugi odlomak, vrlo važno, Isus je naš alfa i omega. I sad odnos prema Isusu i riječ. Tebe on nije alfa i omega. Kad ti on kaže u Mateju 6:24-34 što ti je začinit, u ovoj knjižnici detaljno objašnjava kroz objave čiste istine, a ti po svome. Onda ti on nije alfa i omega. Ti si alfa i omega. Slušaj što kaže Norvel, gdje padamo i zašto Jošua 1:8. Moraš njegovu riječ usaditi, o njegovu riječ, misli njegovu riječ vršiti, onda ćeš biti blagoslovni božanski. Pazi, Isus je alfa i omega tvog života, On je početak i kraj i bolje Mu je da bude, tebi govori, sve od početka vašeg života do njegovog kraja, ako želite biti uspješni. Osim ako Isus ne postane tvoje sve. To znači što je rekao, to činiš i to ti je jedino i ništa drugo. I zanemaruješ druge ljude, i zanemaruješ svoje strahove i brige, i zanemaruješ, volimo te, Isuse, što svi misle da je bolje i što si učio u školi. Napravi što je Isus rekao. Onda je alfa i omega, početak i kraj, prvi i posljednji. Volimo te, Isuse. Amen. The Lord. Amen. Slušaj, osim ako Isus ne postane tvoje sve, od prvog do zadnjeg u tvom životu, e onda ćete upast u puno zamki u životu. I onda imamo sad živote ljudi, teško mu je, pa mu ne ide, pa mu zapinje, pa ga muči, pa ga udara. To ne mora tako biti. To nije prosperitet. To je prokletstvo. Kad ti sve cvita, to ti se ne događa. Izraelu sve nije cvitalo kad su bili neposlušni. Ali njegov plan bio da uđu i da budu obilju. Ali oni nisu htjeli, bili su buntovni. Iskušavali su Boga. Služili drugim bogovima. Nije li tako? Rukovodile su ih požuda. O, volimo te, Isuse. Osim ako Isus ne postane tvoj sve, od prvog do zadnjeg u svom životu, onda ćete upast u puno zamki, imat ćete puno bitaka i planina za penjanje tijekom vaših dana. Ali ako ćete Isusa i Božju riječ učiniti vrhuncem vaše inteligencije, jer ti ne misliš riječ Božju, to znači imaš svoju pamet. Oholost i mudrovanje. Vrhuncem svoje inteligencije i života od početka do kraja. Ovdje misli na Mateja 6:33. Izbjećete strašno puno nevolje u svom životu. Jer Isus, ja dodajem, čija riječ bi nas trebala voditi kroz život, je jedini koji zna sve o životu. A mi spoznajemo samo djelomično, kao da kroz staklo gledamo umutno. I to po prvim Korinčanima 13:12. Ali mi gledamo umutno, a on nam govori što je iza stakla, ali mi dalje hoćemo po našem mutnom gledanju. Ti umutno vidiš kad nisi u Mateju 6:33. Drugo podpoglavlje, ne brinite misleći.
I sad ide na Mateja 6, stihove 31-32. I to je objava 25 tumačenja Svetog pisma Jakob Lorbera, Zagreb, treće predavanje. Znate da je to zbog toga. I da je tu riječ pogani. To su pogani koji tako žive. To ste svi vi. Svi vi koji nemate Mateja 6.33 kao liniju vodilju ste pogani. Amen. U sav vaš religiozni trud. Jedini razlog zašto nemaš službe što si poganin. Jer bez da mu vjeruješ i staviš kraljevstvo na prvo mjesto i primaš po milosti, po sili, ti nikad ne možeš imati službu jer si stalno zaokupljen sa onim što je u svijetu da bi mogao preživjeti i tvoj. I ti si prevaren. Zato ja imam služba, ti nemaš. Možete slobodno amenovati. O, volimo te Isuse. Dakle, nemojte, dakle, zabrinuto govori što ćemo jesti ili što ćemo piti ili u što ćemo se obući, to sve poganišto. Zna Otac vaš nebeski da vam je to potrebno. I ko što znate, to je moja molitva života broj 2, a to je, ja znam da moj Otac zna i to je sve što ja trebam znati. Po Mateju 6.32. Sad Norvel govori. Isus, slušaj. Dakle, ovo je tumačenje Mateja 6.33 kojeg ja imam od početka kao vodstvo u srcu, što čini moj život i temelj ove misije. Vi znate da je Matej 6.33 zlatna nit mog života i misije. Ovo je najpreciznije do sad tumačenje koje sam čuo izvan svog srca. Isus ne, pazi, govori vjernicima, jer oni su na optuženičkoj klupi, pogani, koji brinu za svijet, koji nisu u službi, jer nisu u milosti, nego u zakonu. Pazi, Isus ne želi da razmišljate o svom vlastitom prosperitetu. Hoću li, što ću li, kako ću li, pošto ću, što moram napaviti, To pogani traže. Oni traže hranu, piće i odjeću. Slušaj sad Norvila. Pogrešno je kad počneš tražiti te stvari, jer ne tražiš najprije najvažnije stvari. Bog zna da vam je potrebna hrana, piće i odjeća u vašoj kući i za vašu obitelj. Slušaj, ovdje ljudi padaju. Ali Bog želi biti vaš opskrbitelj. I želi da mu vjerujete za sve te stvari, a ne u vlastitu sposobnost i snagu. Zar nije točno to ono što je rečeno juče, ponovo pročitano kroz Lorbera, vezano za bogate koji zbog briga u svijetu i da namaknu za svoju djecu ne oplođavaju bogatstvo za evanđelje i na taj način ga prave lažljivcem i prave ga volimo te Isuse, hvala tebi Isuse. Ne vjeruju mi i prave me lažljivcem i varalicom. Ne vjeruju mi jer sami sebe osiguravaju postojanje. To je prokletstvo izgnanstva Izraela. Ja sam sebe ne osiguravam postojanje. Ja radim za kraljevstvo 1000%. Svaka misa, svaka kretnja srca i on brine. I ako ti nisi takav, to je zato što si poganin. I to vam je grijeh. Jeste čuli ovo? I to će vam doći na naplatu, volimo te Isuse. Pazi, jeste čuli ovo? O, volimo te Isuse. I u ovom zadnjem što sam koristio u Zagrebu, trećeg predavanja, sud na neradnicima za kraljevstvo, 25. poglavlje tumačenja Svetih pisama, odlomak 7 i odlomak 13, kaže što dakle sadržavaju ova dva teksta, Matej 6.31.32. Ništa drugo nego jednostavnu, bratsku, prijateljsku opomenu svijetu, a želim naznačiti time, to je opomena, da bi ljudi trebali na mene položiti sve svoje brige, što sad kaže i Norvel po 1. Petro 5.7, sve svoje brige i usredotočit se samo na traženje mog kraljestva, jer sve drugo će biti nadodano gratis.
cijelu knjižicu o tome i 17 predavanja na temu Mateja 6.30 sam već održao. I onda kaže ovdje, zato nitko ne treba biti zabrinut ni za tijelo, ni za dušu, što će jest, što će pit i kako će se odjenut, jer ja ću se za sve pobrinut ako čovjek djeluje po mom učenju iz ljubavi prema meni i bližnjima. Da li ti hoćeš više nego što ti on da? I to je zlo. Ti nisi zadovoljan s onim što ti daje kao plaću za to što vrijediš za kraljestvo. Hoćeš više. I to je djelovanje đavla u tvom životu. Hebrejima 13:5-6. Volimo te Isuse, jeste sa mnom, samo vam povezujem. Ovo je doista providnost, vjerujte mi. Ovo je sigurno providnost. Ja osjećam Božji prst na mene u cijeloj ovoj seriji. Ovo je za neke od vas zadnja slamka spasa. Vjerujte mi. Vi tvrdih vratova i ovi koji slušaju, gledaju, važi za njih i oni znaju po imenu i prezimenu na koga mislim. Volimo te Isuse. Slušaj, dakle, pogrešno je, tako pogani žive, da ti tražiš hranu, piće i odjeću, oko toga brineš, jer ne tražiš najprije najvažnije stvari. Bog zna da vam je potrebna hrana, piće i odjeća u vašoj kući i za vašu obitelj. Slušaj, ovo je ključno. On zna, da, ali on želi biti obskrbitelj. I želi da mu vjeruješ, a ne u vlastitu sposobnost i snagu, kako inače živiš. I onda kaže Matej 6.33, ali prvo tražite kraljestvo Božje i njegovu pravednost i sve to će vam biti nadodano. O, volimo te Isus, zato ja imam služba, ti je nemaš. I ti si kriv što toliko ljudi propada i što je tolika tama, jer nema ko proglasiti evanđelje, jer stalno brineš za nebitno. I to je djelovanje Sotone u tvom životu, svezo te. Pazi, Isus je rekao, ovaj Norvel, da će vam Božja sila nadodat sve te stvari koje su ti potrebne, a ove koje nisu ne bi trebao ni tražiti. Ako tražite svrhe i planove Božje kraljestva i vaš ispravan položaj u kraljestvu, prosperitet će automatski doći k vama. O tome govori knjižnica. Kaže, shvatite doslovno to obećanje i osobno. 5756, 5956. I još dioptrija. Kaže, doslovno shvatite obećanje. Ali ako ne ideš, osam podcrta, dakle, ovdje pokazuje di si u grijehu nevjere, poganin. Zato ti je život takav. I ne vidi se nigdje da će se do kraja života išta promijeniti. Živjet ćeš i umrijet kao svijet. Obmanut da je to u redu. Ako ne ideš k Bogu, već pokušavaš sve ove stvari dobiti na svjetovan način, onda vas Bog smatra idolopoklonicima, jer su stvari i svijet postavljeni ispred njega. Jer vam zvuči poznat? Mora biti, ako ste slušali zadnjih 60 seminara, a pogotovo druge bogove. Vi njega ne stavljate na prvo mjesto, a kad su Izraelci tako djelovali u Starom Zavjetu, Bog je narod Izraela i Judeje nazvao prostitutkama. I onda kaže Ezekiel 23. poglavlje, navodi Norvel. Ali kad prestaneš tražit gospodara za svoj život, što ćemo učiti na seminaru, neće ovo završiti u ova 4 dana, vama je jasno da ćemo mi to nastaviti, ali u ova 4 dana ću ja ostaviti vrijeme, 4. dana, da vam pokažem kako se radi promjena, kako ga uključiš u život. Pa on te treba voditi u svemu. Volimo te Isus. Svi oni koje vodi Duh Božji, sinovi su Božji, Rimljanima 8.14. 30:21 Izaja kaže da će čut glas iza sebe, da će ti reći da ideš lijevo ili desno. Volimo te Isu. Pazi, ako ikad prestaneš tražiti gospodara za svoj život i stvari koje su ti potrebne,
ako ikad prestanete tražiti gospodara za svoj život i stvari koje su vam potrebne, prestaćete biti prosperitetni i vrag će ući u vaš život da vas upropasti i na kraju uništi. Ali ako Isusa učiniš svojim životnim partnerom, ti hoćeš imat uspjeha, a to znači u svakom pogledu, i imat ćeš prosperitet. Jer ova knjiga je o prosperitetu. Da li ovo razumijete? Ova knjiga je o prosperitetu. A piše Norvel Hayes, kojemu je Isus osobno govorio, osobno, koji ima nekoliko darova vrlo znakovitih i koji ga je osobno podigao da bude učitelj crkve i koji je u njegovo vrijeme bio najgledaniji sluga na svijetu i koji je usto multimiljoner sa 13 biznisa od kojih je većina multimiljonska korporacija kojega su pratila nevjerojatna čuda. O, volimo te Isusa. Pa sam se ja odlučio malo sakriti za njega da ne bi rekli da ja ovo govorim tako da vam izmuzem koju kunu. Znate, znate kome se izmuzu kune? Pa kravama, volimo te Isuse. O, volimo te Isuse. Slušaj, Bog nema ništa na umu ili na pameti, u Božjem umu nema ništa osim ono što je prosperitetno i uspješno. On sam je vrhunac prosperiteta i uspjeha. On nema poraz u svom umu. On uopće ne razmišlja o siromaštvu ili oskudici. To je samo prokletstvo kao posljedica kršenja božanskog reda kojeg su njegova djeca svojevoljno prekršila kad im je objavio što im je začine da budu uspješni i bogati i u obilju. Amen. On čak ni ne razmišlja o tome da vaša djeca nazaduju ili da vaš posao nije uspješan, jer on misli cijelo vrijeme na uspješan način. To je njegova priroda. Ako ćete najprije tražiti Boga, on će istrest na vas uspjeh i pobjedu u svakom području vašeg života. Nema nikakve razlike o čemu se radi, sve dok njega prvo tražiš, te nisi upleten u idolopoklonstvo ili prostituciju. Idolopoklonstvo, semena drugi bogovi, prostitucija, predavanje u zadru. Je li vidite zašto sam držao ta predavanja? Pa da bude nešto od vas, da malo pomognete. Volimo te Isuse. Ja sam danas imao objavu, a ide ovako. Odnosi se na one koji dolaze i daju novac, a onda se vraćaju i žive kao idolopoklonice. Matej 7:21-23. Dakle, ima ljudi koji dođu i daju novac, a onda se vraćaju i žive kao idolopoklonici, prostitutke. To su oni za koje će reći, nismo li mi u tvoje ime? Nismo li mi u tvoje ime prorokovali, zloduh je izgonili, mnoga druga čuda činili, a ja ću im reći, odlazite od mene, ja vas ne poznajem, vi koji činite zlo. To što su oni činili dobro i što on potvrdio riječ, to će se iskoristiti. Ali ako je njihova volja kriva i oni nisu sluge, nego svijeta, i dođu samo dat lover, to je kršćansko djelo, njima će se isto dogoditi. Pa evo, ja hoću da vi koji ste takvi i oni koji slušaju, da znate da sam danas primio objavu, da će vas to dočekati. Jedno je djelo, a drugo je život. Kršćansko djelo te neće spasiti, nego život predanja. Ja sam danas primio objavu za takve, a vi budete upozoreni. Specifično na one koji dođu nekad i daju neki novac, jer kršćani su navikli davati novac unucima za poklone, za režije, za nove stvari, za putovanja, ali nisu navikli da život. Nećete spasiti to davanje. U Lorberovoj objavi koju sam jučer ponovo čitao, a vi, molim vas, obratite pažnju na taj seminar iz Zagreba, sud je na takvim ljudima već izgovoren nad neradnicima u kraljestvu. On kaže za njih, volimo te Isuse, nisam donio to, da oni čine umjerena djela ljubavi koja su prijetvorna.
da bi ih on još više blagoslovio u onome što čini u svijetu, što im trostruko ubija duh, a jednom već ovdje. Ste me čuli? Stoga primite k znanju da sam danas primio objavu. Nastavljamo sa Norvel Hezom u okviru Mateja 7, stihovi 21 do 23. Neće u onaj dan ući u kraljevstvo svi oni koji mi govore gospodaru, gospodaru, nego samo oni koji vrše volju mog oca koji je na nebesima. Jer mnogi će u onaj dan reći, nismo li mi u tvoje ime prorokovali, zlo i duhovi izgonili, mnoga druga čudesa činili, a ja ću im reći, to su sve prava djela. Uočite da nisu kriva djela. Ali jedno je djelo, drugo život. A ja ću im reći, odlazite od mene, vi koji ne poznajem vas, vi koji činite zlo. Dobro, Isus je kralj. Volimo te Isuse. Ako uzmete Isusa kao svog poslovnog partnera i date Bogu dio dobitka od tog posla, počeće posao rasti, rast. O tome sutra. Kak se od ničega, samo si u svijetu, samo radiš za svijet, počne dok si u svijetu i radiš u svijetu, radi za kraljestvo i to je prijelaz do službe gdje samo radiš za kraljestvo. Nema preskakanja. A ljudi bi preskočili, o čemu isto i to sutra. Pa onda ishitreno padnu i onda daju krivo svjedočanstvo za Isusa i budu na sablazan. Ako uzmete Isusa kao svog poslovnog partnera i date Bogu dio dobitka od tog posla, počet će posao rasti i rast. A daću vam i svoje svjedočanstvo. Jer vi mene niste upoznali u toj fazi, ali vjerujte mi, ja se dobro sjećam svake faze. I ja vidim tko od vas nije ni ne misli proći tu fazu, a dok ne prođe tu fazu, nema nikad ove faze koju sad vidite. Amen. Pazi, bit će tako lako voditi taj posao. E onda, tad, govori ovima koji su u svijetu, jer to je ciljana grupa. E onda, kako si vjeran da prvo tražiš gospodara u tom poslu, dobit ćete još jedan posao. A ako ste vjerni staviti Boga na prvo mjesto u drugom poslu, on će vam dati još jedan, sad govori o sebi, i još jedan. I neće uopće biti borbe kad predate stvari Duhu Božjem. Znate, ona čuvena borba, pa se svi bore, znate. Kako je bila? Ja se nisam borio. Nema borbe. Nema. Čuli ste za to? Nema. Boriš se dok nećeš odustat. Pazi. Neće uopće biti borbe kad predate stvari Duhu Božjemu, jer vaša borba završava kad njegov duh započne raditi. I onda citira 1. Petra 5. Pogled stihovi 6-7. Ponizite se dakle pod moćnom Božjom rukom, kako bi vas mogao uzvisiti u pravo vrijeme. Bacite svu svoju brigu na njega, jer on se brine za vas. Je li znate što se dogodi kad baciš svu svoju brigu na njega? Onda više nemaš brige. Dobro, glagol je bacit, baš je bacit. To je način na koji sam morao naučiti sve, kaže Norvel Hayes. Samo bacit svu svoju brigu na njega i tražit ga za istinu. Samo sam sad, kaže, dok je bio religiozni vjernik u baptističkoj crkvi, dođem u 12, niti me ko vidi, niti se što traži od mene, izađem van i mislim da sam sve dobro napravio i umirila se savjest. I takvi su većina. Osim ako su ovdje, onda im ja dobro zasolim savjest, pa ne mogu spavat. Kaže, meni jedna danas, sinoć je bila na predanju, u 3 ujutro sam se probudila i nisam više oka sklopila. To je kad si kod mene, tu se traži od tebe i nema mirnog spavanja, volimo te Isuse dok si ukriva. Ali kod njih je tamo bilo. Kaže, lebdio sam kroz život, ne znajući jako puno o Bogu, zarađujući 4-5 tisuća dolara tjedno, to je više nego američka vlada. Zatim iznenada jedne noći u mom autu, o čemu sutra, Bog je došao k meni i htio da mu predam svoj život. Pa sam mu dao svoj život, barem sam tako mislio. Ali nisam se mogao osloboditi mojih poslova i korporacija. E sad, vi nemate korporacije, ali imate poslove. Uočite da dok se ne oslobodiš, nema blagoslova koji je rezerviran samo za sluge. A skoro niko se nije oslobodio. Zato vam je ovo najvažnije moguće. Znači, nema vam ništa važnije praktično od ove knjižice.
i bolje vam je još dok je po povoljnoj cijeni nabaviti. A to je široki osmijeh od uha do uha. I slušaj, ulazimo u finale, ide vizija koja bi nas trebala prilično istuširati hladnom vodom. Pa sam mu dao svoj život, barem sam tako mislio, ali nisam se mogao osloboditi mojih poslova i korporacija. Bio sam im rob. Radio sam to tako dugo i tako uspješno i toliko puno godina da sam im potpuno robovao. I to ste vi. Vi se ne možete izvući svijeta. I ja vidim da ako ja na silu ne slomim okove, da nitko ne bi uspio, ovako će bar manji broj nešto napraviti. A ostalima piše na čelo da nema šanse da će se pokrenuti. Oni su to prihvatili i tako bi ostalo do kraja života. I onda je ovako svijet na putu u propast, jer nema tko govoriti, jer nema snage. Svi se brinu samo za sebe, jer nemaju, jer su prokleti. Amen. Pazi. I bio sam im rob, radio sam to tako dugo i tako uspješno i toliko puno godina da sam im potpuno robovao. Mnogi poslovni ljudi su totalni robovi svojih poslova. Malo carstvo koje grade ne vrijedi ništa jer oni tome robuju. Iako sam dao svoj život Isusu, ovako vam govori religiozni čovjek, jel ovo razumijete? To je ciljana grupa. To je 99% koji misle da su kršćani. To su ovi. Iako sam dao svoj život Isusu, bio sam u takvom ropstvu svojim tvrtkama, firmama, da nisam znao što da radim. Tako sam počeo tražiti gospodara da izađem iz ropstva. To znači okrenuo se k njemu i tražio izlaz i molio ga. Molio bih se i tražio Boga satima, potpuno sam, i gospodar bi me posjećivao 3 ili 4 put tjedno. Hoće reći duh bi seša, to bi ga blagoslovilo, osjećao bi se dobro, primio bi snagu, ali ne bi primio svjetlo. Ti moraš primi istinu da se oslobodiš, a ne samo feeling zbog upliva duha. Ili ovo razumijete? Istina oslobađa, Ivan 8 stihovi 31-32, i to ne istina koju ne znaš, nego koju znaš, i to ne istina koju znaš, nego koju razumiješ, i to ne istina koju razumiješ, nego koju živiš, e ona oslobađa. Pazi, tako sam počeo tražiti gospodara da izađem iz ropstva. Molio bih se i tražio Boga satima, potpuno san, i gospodar bi me posjećivao 3 ili 4 puta tjedno. Vidi, slušaj, ja nisam mogao sebe otrgnuti iz tog ropstva, želeći zaraditi novac i želeći biti uspješan. Nešto mi je neprestano opsjedalo um i tjeralo me da želim zaraditi još 1 milijun ili posjedovati novi i novi dodatni posao. Nisam mogao razmišljati o stvarima koje bi pomogle i blagoslovile druge ljude. Ponavljam, ovo sam danas slučajno našao i smatram ovo providnošću. Smatram potpuno uvjeren da je danas Isus dotakao moja usta i da On želi da ljude ovo čuju. Ja sam uvjeren u to. Uvjeren. Nešto mi je neprestano psjedalo um i tjeralo me da želim zaraditi još 1 milijun ili posjedovati novi i novi dodatni posao. Nisam mogao razmišljati o stvarima koje bi pomogle ili blagoslovile druge ljude. Sve što sam mogao učiniti je misliti o stvarima koje bi meni mogle pomoći i staviti više novca na moje bankovne račune. I onda ti dođu i daju 100 eura ili 50 eura. Ja sam danas imao objavu za takve. U okviru Mateja 7, stihovi 21-23. A vi budete opomenuti i upozoreni. Pomaganje ljudima nije bio moj stil života. Svrha ovog seminara je promijeniti vaš stil života. Ne da tu i tamo iz starog krivog načina života napravite pravu stvar koju niste do sad činili, nego cijeli stil života ti se mora promijeniti. Moraš postati kršćanin.
I sad navodi Mateja 6, stihovi 24 do 30, pa ćemo pročitati jer se vizija veže na to, onda vizija. Nitko ne može služiti dvojici gospodara. A to je što ljudi čine. Ili će jednog mrziti, a drugog ljubiti. Ili će uz jednog prijanjati, a drugog prezirati. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. To je isto u ovoj knjižnici. Prvo poglavlje Matej 6.24. Zato vam kažem, znači razlog zašto je tako je što krivo brineš. Zato vam kažem, ne budite zabrinuti za svoj život. Što ćete jest, što ćete pit. Ni za tijelo svoje, u što ćete se obući. Zar život nije vrijedniji od jela i tijelo od odjela? Slušaj, pogledajte ptice nebeske. E sad, kad on kaže pogledajte ptice nebeske, ti pročitaš pogledajte ptice nebeske, ali ne ideš pogledat ptice nebeske. I onda nisi vršitelj riječ. Pogledajte ptice nebeske, ne siju, ne žanju, nit sabiru žitnice, pa ipak ih hrani vaš nebeski otac. Zar niste vi vrijedni od njih? Jesmo, ja sam vrijedniji od svih vrapčića. Ja vam moram reći da sam ja razmišljao malo o vrapčićima, ja sam vrijedniji za kraljestvo vrapčića. Ja sam više duša spasio nego jedan vrapčić na svijetu. Slušaj, a tko od vas zabrinutošću može svom stasu dodati jedan lakat i za odijelo što ste zabrinuti? Promotrite poljske ljiljane. I sad čitaju promotrite poljske ljiljane, ali ne odu promotrit poljske ljiljane. Kako rastu, ne muče se nit predu. A kažem vam, ni Solomon se u svoj slavi ne zaodijenu kao jedan od njih. Kojih? Pa poljskih ljiljana. Slušaj, pa ako travu poljsku koja danas jest, a sutra se u peć baca, Bog tako odjeva, neće li još više vas malo vjerni? Volimo te, Isus. Malo vjerni su pogani koji ne vjeru u Boga, u njegovu ljubav. I sad ide vizija. Bog točno zna što te treba da izađeš iz ropstva i na cestu koja vodi u slobodu. Bog je znao što mi je trebalo. Uočite da ga je on tražio. Stoga ga i ti moraš traži, pa će tebe susest na tvoj razine. Jer rečeno je, tražite i naći ćete. I svaki koji traži nalazi, po Mateju 7 stihove 7 i 8. Tražio sam Boga za potpunu slobodu i dobio sam ju sjedeći na mom krevetu jednog popodneva i čitajući moju Bibliju. Odjednom Duh Božji je sišao na mene i cijela soba je nestala. Vidio sam u drugi svijet. Vidio sam cijelo polje ljiljana. Tako spokojni, mirni i zadovoljni i lijepi. Onda sam izašao iz tijela i otišao gore u zrak, odakle sam gledao dolje, misli se na te ljiljane, i u polje puno ljiljana. I Bog je istaknuo jedan ljiljan i kako je lijep, jer ga je on stvorio. Dok sam gledao taj prekrasni ljiljan, odjednom se scena promijenila. I vidio sam veliku stolicu sa visokim naslonjačem. Bila je to kraljeva stolica, prijestolje, ali je bila prazna. Kao što će tvoja stolica jednog dana biti prazna. Čovjek je kao cvijet, to je inače 1 Petrova 1.24. Čovjek je kao trava, cvijet, danas je tu, kao dah, sutra ga nema. Čovjek je kao cvijet, on je živ danas, ali jednog dana će biti posjećen i više ga neće biti. Slušaj sad ovo. Ako ćete ikad nešto napraviti za Boga i njegovo kraljevstvo, a na to vas potičem cijelo vrijeme i oslobađam da bi mogli nešto, jer to je put u život i do cilja. Ako ćete ikad nešto napraviti za Boga i njegovo kraljevstvo, molim vas, počnite to raditi sad.
Jer nitko nikad ne zna koliko mu je vremena još ostalo na ovoj zemlji. I onda citat iz Hebreja 9.27, jer ljudima je određeno jednom da umru, a nakon toga dolazi sud. Ova kraljeva stolica koju sam vidio, bila je postavljena povrh zlata vrijedno milijarde dolara. Ali zlato je bilo prekriveno zelenom pljesnim mahovinom. To je bio najružniji nered koji sam vidio u životu, jer je stolica bila prazna i nije imala života u sebi. Bog me natjerao da ju dobro pogledam. Onda sam se vratio u tijelo gdje sjedim na krevetu i čitam Bibliju. Gospodar mi se obratio i rekao: upravo si primio biblijsku viziju. Gledaj dolje. I kad sam pogledao dolje, misli se u Bibliju koju je čitao, vidio sam ovaj stih, Matej 6.28. Zašto si zabrinut za odijelo? Onda mi je Bog rekao: zašto si zabrinut za stvari koje su ti potrebne? Ako mene tražiš, dat ću ti ih. Zašto ne promotriš poljske ljiljane i kako rastu? Ne muče se, ne predu. Ali kažem ti da čak ni Solomon u svojoj slavi nije bio zaodjeven kao jedan od njih. Solomon je bio najbogatiji čovjek koji je ikad živio na zemlji, a također je bio i kralj. Najveći, najviši položaj na zemlji. Nakon što sam imao tu viziju, a i ti bi je mogao imat, jer o tome je ta knjižica da nam da viziju u vezi onog što je objavljeno, što nam je u mraku. Moraš imat ovu viziju da bi se oslobodio i da bi mogao služiti. Nakon što sam imao tu viziju, bio sam oslobođen od ropstva zarađivanja novca samo za sebe. Svrha seminara, prvo predavanje juče, jest da ti, tvoje i što činiš pripada i služi gospodaru. A ne da mu daš milodar od 100 eura, a onda nastavi služi đavlu, pripada sebe, ima sve za sebe i radi za sebe. Ja sam danas primio objavu, za takve je kraljestvo zatvoreno. I to po Mateju 7 stihovi 21-23, a vi budete opomenuti i upozoreni. Nakon što sam imao tu viziju, bio sam oslobođen od ropstva zarađivanja novca samo za sebe. Cijelo moje biće bilo u cijelosti oslobođeno. Od tad sam počeo uviđat pravu vrijednost stvari na zemlji. Započeo sam raditi takve stvari, o tome sutra, kao što su hranjenje siromašnih, dijeljenje kršćanskih materijala i rad na srednjoškolcima da ih skinem s droge. Počeo sam raditi u službi pomaganja, o čemu sutra, jer to je jedna od službi u crkvi, 1. Korinčanima 12.28, služba pomaganja. Ministry of Helps. Počeo sam raditi u službi pomaganja što jače mogu. 7 godina sam radio za Božju stvar bez ikakve plaće i bez milodara. Tako da možete tražiti gospodara i napredovat, ali morat ćete biti spremni pomoć drugima. O tome sutra. Danas, kad god ustanem da bi govorio publici od nekoliko tisuća ljudi, gospodar me često podsjeća na traktate koje sam dijelio i srednjoškolce kojima sam pomagao. On kaže: sinko, nikad neću zaboraviti tvoju vjernost meni na gradskom smetlištu sa beskućnicima. Nauči cvjetat tamo gdje si posađen ili gdje te ja postavim. Nauči cvjetat tamo gdje te ja posadim. Nakon 7 godina, o tome sutra, u službi pomaganja, Bog mi je jednog dana rekao
da on želi da proučavam Bibliju na temu vjere, a htio je da započnem podučavati njegovu riječ i sve što me je on bio naučio. E sad imam tisuće poziva da govorim i podučavam Bibliju diljem svijeta. Završna misao. Isplati se biti vjeran i poslušan njegovom duhu. U ime Isusovo, ja vas blagoslivljam. Amen.